Svjetlost je lijek za sve, a to je iskra svjetlosti u nama kojoj moramo dopustiti da sija i širi našu auru, dajući joj čiste i blistave boje zdravlja i radosti. Zato se često trebamo prepuštati pravilnom disanju i meditaciji sve dok naša svijest ne ojača dovoljno da nauči raspoznati kako da ostane mirna na taj val negativnosti. Zamislimo jednostavno da se taj val odbija od nas, a mi ostajemo nepomični i jaki, branimo se radošću, crni val postaje sve slabiji i slabiji. Kada mi zapravo primamo duhovnu energiju? Evo par savjeta iz drevne Ajurvede. Primamo energiju kada molimo, meditiramo, postimo, radimo vježbe disanja, provodimo neko vrijeme u samoći, dajemo zavjet šutnje za neko vrijeme, šetamo ili jednostavno se nalazimo kraj mora, u planinama, promatramo prekrasan krajolik prirode. Nesebično se bavimo kreativnim radom. Hvalimo dostojnu osobu za njene uzvišene kvalitete i djelovanje. Smijemo se, veselimo i smiješimo iz srca. Nesebično nekome pomažemo. Ponašamo se ponizno. Molimo se, zahvaljujemo prije obroka. Konzumiramo namirnice pune prane, odnosno vitalne energije. To je čista, prirodna, neprerađena, netretirana svježa hrana, napravljena s ljubavlju i pažnjom. Spavamo od 21 do 22 sata uvečer pa do oko sat prije izlaska sunca, jer u drugo vrijeme živčani sustav se ne odmara koliko god mi spavali. Dobijemo seansu kvalitetne masaže od harmonične osobe ili se sami masiramo. Prolijevamo se hladnom vodom, a posebno u jutarnjim satima, a ako u to vrijeme i stojimo bosi na zemlji, dobijamo još snažniji učinak. Žrtvujemo se i pomažemo bez vezanosti i želje za nagradom i prepoznavanjem. Žrtvujemo svoje vrijeme i svoj novac za veće dobro. I na kraju vidimo sve kao božansku volju. Što dovodi do gubitka energije? Depresija, nezadovoljstvo sudbinom, žaljenje za prošlošću, strah, odbijanje budućnosti, ljutnja, nervoza i bijes, druženje s lošim osobama, posao koji ne volimo, postavljanje sebičnih ciljeva i potraga za njima, besciljno postojanje, uvrede, prejedanje, nekontrolirano lutanje uma, nesposobnost koncentracije. Kada jedemo takozvanu mrtvu hranu, što se odnosi na životinjsku hranu, staru hranu, smrznutu hranu, hranu koju je kuhala nečista osoba lošeg karaktera, kada jedemo namirnice koje sadrže konzervanse, aditive, hranu uzgojenu u umjetnim uvjetima pomoću kemijskih gnojiva, konzumiranje hrane bez prane ili vitalne energije, kao što su meso, kava, šećer, bijelo brašno, meso, alkohol, cigarete, kada jedemo u žurbi i pokretu, kada vodimo isprazne razgovore, pogotovo ako u isto vrijeme nekoga kritiziramo i osuđujemo, nepravilno disanje, na primjer prebrzo ili preplitko disanje, promiskuitetni spolni odnosi, seks bez želje, a osobito bez ljubavi prema partneru, kockanje, klađenje, prekomjerno spavanje, spavanje nakon 7 sati ujutro, nedostatak sna, stres, uma i tijela, pohlepa i škrtost. Drevni mudraci Indije su iscrpno poznavali i objašnjavali teorije i prakse posebnih tehnika disanja koje omogućavaju osobi da bude uvijek puna životne energije, prane. Veliki učitelji joge govore da možemo dobiti pranu ili vitalnu energiju kroz 5 elemenata prirode. Prvo, element zemlje. Jesti prirodnu hranu, živjeti u prirodi, promatrati drveće, hodati bos po zemlji.
Ajurvedski liječnici tvrde da ako osoba počne živjeti u prirodi, daleko od velikih gradova koji nas prisiljavaju da se vozimo u gustom prometu i hodamo po pločnicima, onda se kod takve osobe brzo obnavlja imunitet i ona počinje živjeti zdrav život. Drugo, element vode. Piti vodu iz izvora, bunara ili čistog potoka, kupati se u rijeci ili moru, izbjegavati kofeinska pića, alkohol, gazirane napitke. Treće, element vatre. Redovno izlaganje suncu i konzumiranje hrane koja sadrži sunčevu svjetlost. Četvrto, element zraka. Ovo je najvažniji element za sakupljanje prane, kroz udisanje čistog zraka, posebno u planinama, u šumi i na obali mora. Pušenje i boravak u mjestima prepunim ljudi oduzima pranu. Peto, element etera. Kultiviranje pozitivnog razmišljanja, ljubaznost, dobro raspoloženje. Taj element se smatra osnovnim. Jer čak i ako osoba živi u prirodi i zdravo se hrani, ali istovremeno je razdražena i ljuta, višak prane će je brže uništiti. S druge strane, uravnotežena osoba, druželjubiva, neustrašiva, može prilično dugo živjeti u gradu ako je prisiljena živjeti tamo. Ali čak i takva osoba treba slijediti prehranu i redovito, da tako kažemo, bježati u prirodu. Izvor prane u gradovima su park šume i mjesta na kojima se vrši duhovna i religiozna praksa. Sebičnost i egoizam su uglavnom put u nigdje. Filozofija, ne zanimaju me drugi, cijeli svijet postoji da meni služi, pruži meni zadovoljstvo, je filozofija kancerogenih stanica. Sjetimo se ove jednostavne činjenice. Crna boja upija svjetlost, a bijela boja odražava svjetlost. Na prvi pogled, to je jednostavna istina koja je odavno svima poznata, ali ako malo bolje razmislimo, ima duboko filozofsko značenje. Svjetlo je u našim umovima povezano s nečim čistim što donosi energiju, sreću i zdravlje. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili ni jedan novi video. Thank you.